Hercegovine, Crča, Širokog Brijega. Njegov otac Nikola i majka Mara rodili su Ivana, Failiju, Tadiju, Radovana, Janju i Ružu. A obitelj je, reći će oni koji su ih dobro poznavali, bila pobožna, bogobojazna, crkvi odana, kao i čitav taj kraj. Frajlija već kao dijete krenuo u Sjemenište, a onda nastavio s novicijatom, blagoslovio, da bi onda kao svećenik radio na ovoj širokoj njivi Gospodnje ove naše hercegovačke, franjevačke provincije, koja je široka i duboka. Nakon kratke prve svećeničke službe u Mostaru, u našem franjevačkom samostanu župi Svetog Petra i Pavla, odlazi za misionara u Švicarsku Sangalen, nakon toga u Cirihu, da bi onda 1995. u Argau osnovao Hrvatsku katoličku misiju i tu ostao do 2014. kad se obraćao ovdje na Široki Brijeg. Opraštajući se iz misije u Argau i Argau, Frajlija je najavio da je prošlo toliko vremena, punih 19 godina i došlo je, kaže, vrijeme moga povratka u domovinu i zahvaljuje Bogu i svima onima s kojima je molio i radio i jednostavno najavljaju, to je moj oproštaj od vas. Vrlo pritko i jasno i glasno kako inače znao govoriti. Govoreći o svojoj misiji koja broji 9000 vjernika, on reče, koji ima djecu na vjeronauku, koji pozna ih, ima roditelje, koji ima roditelje, ima i župnu misijsku zajednicu. Tom logikom života se vodio, skupljao ljude gdje god je mogao, kao nomad, jer je tako sebe nazivao, koji se otisnuo od svoga Crča, pratio glas svoga duhovnog poziva, išao kako ga Bog zove i Crkva šalje. A nadahnut Sveti Franjo iz srca je želio biti frater i volio je svoju provinciju i bio ponosan i uvijek isticao toliko dobra i ono dobro za što je znao. Sveti Ivan Pavao II. Je u okružnici Bog, bogat milosrđen, kazao: u križu se Bog najdublje prigiba čovjeku i onomu što čovjek živi, osobito u teškim i bolnim trenucima. Križ je poput daha vječne ljubavi koja dodiruje najbolnije rane čovjekova zemaljskog postojanja. A Sveti Mate je zapisao: on slabosti naše uze i ponešce naše bolesti. Uze on i frajline slabosti i boli i ponese i odnese. Jer je zadnjih godina naš Frajlija bio teško bolestan, a već godinama patio od posljedica dijabetesa. Ta kronična bolest donijela mu je mnoštvo opasnih komplikacija, a teret bolesti nosio je u svom misionarskom životu. Prelazio je tisuće kilometara da bi došao do mjesta gdje bi s Hrvatima u Švicarskoj slavio svete mise, dijelio sakramente, učio djecu vjeronauku. Snalazio se kako je znao i mogao uz misijsku pomoćnicu koja mu je bila na usluzi. On nikad nije kukao na svoj zdravlje, svoj život, a znao se tako često baš našaliti na svoje zdravlje. Nije ga taj osjećaj napustio ni u zadnjim godinama života koje je proveo ovdje na Širokom Brijegu. Iako se stanje iz godine u godinu pogoršavalo, svako je malo morao u bolnicu. Tako je bilo i ovaj put. I svi smo mislili da će Frajlija opet pobijediti svoju bolest, kao što je to činio i nebrojeno puta do sada. No ovaj put Frajlija više nije imao snage. Višestruko iznemogao organizam, jednostavno je klonuo na Frajlija izdah. Dragi Frajlija, baš u nedjelju, u taj dan koji si toliko godina slavio su nekrvnu žrtvu Kristovu, čuo si Kristov glas, da i ti dođeš, dođi, jer si umoran i opterećen i bolestan i ne možeš dalje, dođu u zasluženu vječnost i odmore se te. A tvoji će zemlji ostaci čekati uskrsnuće u tvom Mekovcu, ovdje
griješnih zvonika, u Mekovcu s kojih puca pogledi na tvoj rodni kraj koji si te kako volio i se vraćao i o njemu često pričao. Draga braćo i sestre, za kraj svakog dana spada jedna povečernja molitva koju zovemo povečernja. Ona je zahvala za protekli dan, ujedno molba za oproštenje onoga što toga dana nije bilo dobro, te stavljanje pod Božju zaštitu da se iz nadolazeće noći ponovno probudimo živi i zdravi. To je bila i Frajlina molitva tijekom njegova redovničkog i svećeničkog života. Ovoj svetoj misi zadušnici mi je sad izgovaramo za njega. Molimo da mu Gospodin bude milosrdan, oprosti sve njegove slabosti i nesavršenosti, te ga nakon ovozemaljskog života probudi iz noći smrti u dan koji neprestano traje u vječnom životu. Rodbini, prijateljima pokojnog Frailije izričem kršćansku sućut kao i cijeloj provinciji. Iskrena sućut ovom matičnom samostanu na čelu s otcem gvardijanom fra Tomislavom, iskrena zahvalnost njemu i svima njima koji ste se za Frailiju brinuli i bili mu na pomoć do njegova zadnjeg daha. Pokoj vječni daruj Gospodine. Draga braćo, hercegovački franjevačke provincije, uče provincijale Framiljenko, uče gvardijane fra Tomislave, draga obitelji pokojnog Ilije, časne sestre, rodbina, prijatelji, želim ukratko s vama podijeliti tugu, ali i kršćansku nadu da i ovaj trenutak nije trenutak Božije šutnje i udaljenosti, već trenutak ispunjen njegovim milosrđem. Prenosim istu sućut od braća iz Rame i provincijala posle Srebrne fra Joze koji je kod nas sada u vizitaciji. Želim se nakratko osobno obratiti pokojnom frajlijom. Dragi frajlijom, rado se prisjećam trenutaka kad su se putanje naših života dodirivale i u jednu godinu stariji u Sljemeništu u gimnaziji u Visokom. Igrao se izvrsno rukomet, teško smo ikada kao mlađa generacija mogli pobijediti tvoj razred, bio si otrsit. Ostala mi je trajno u životu psihološka slika o tebi puna vedrine. Odrasli smo zapravo kao u zaštićenom gnijezdu, a onda je svatko zapršao svojim putem. Danas gledam tvoj život u putanju i ne mogu drugačije nego reći hvala Bože za Frajoju Šarabu. Potrošio je sve svoje energije i život nastaviti živjeti evanđelje, kako i stoji u naslovu tvoje diplomske radnje u Lucernu, pokušaj odgoja odraslih kršćana Bibliju. To znači da si Božjom riječju evanđeljem hrabrio da ljudi, tvoja braća i sestre, među dva glavna pokretača u životu, straha i ljubavi, biraju ljubav i postanu tako zreli i slobodni kršćani. Sada i ovdje ima samo jedan teološki razlog koji nam daje nadu i razlog da ovaj trenutak tuge preokrenemo u radosnu zahvalnost i diljenje, koja počiva na povjerenju da je Bog vjeran, da je nazočan na ovakvim mjestima i da je on Otac milosrđan i da je čovjek zapravo ono što je pred Bogom, a to je možda najradosnije što možemo čovjeku reći. To povjerenje u Boga je izrekao je još davno sveti Augustin, ovako smrt i nije tako strašna ako joj prethodi s Bogom življen i ispunjen život. Evo, usuđujem se sa svetim Augustinom reći, zatim, dragi Frailija, i tvoja smrt nije strašna gdje joj je prethodio život s Bogom i za Boga. Pokoj vječni darujmo Gospodinu. Mi se dobro sjećamo kad smo na njivama radili, tko bi sve radio, tko nam je pomogao, zajmali smo se danas ti radiš, odmere ja pro tebe. Radili smo na istoj njivi i ista je njiva i ovdje u Hercegovini, Božije kraljevstvo i u Švicarskoj. I u ime onih koji su
zahvaljujući njegovoj obitelji i velikoj Franjinoj obitelji provinciji. To mi je bio cilj izreći ovdje na ovome mjestu, odakle je krenio Franjinija, zakoračio i u naš red, i u svećaništvo, i na polje rada, nošenja Božije riječi i darivanje života kojeg je nama Bog po Isusu Kristu darovao. Mislim da nema većeg uspjeha u životu, primiti život koji je Isus Krist, nositi drugom čovjeku život koji je Isus Krist i bez kojega je svaki čovjek siromašan. Tako se kaže, čovjek bez Duha Božijega je bez ičega. Zato je ovo polje rada svakog svećenika na ovoj zemlji nevidljivo, ali u osobnim životima vidljivo i prepoznatljivo. Mnogi vjernika širom Švicarske ostaće prepoznatljiv Frajilija Šaravanja, kao i nama na poseban način koji smo radili u Švicarskoj i danas radimo. I ovdje su mnoga sugraća s kojima Ilija, odnosno Frajilija, proveo određeno vrijeme zadnje godine. Pa moj dragi Frajilija, hvala tebi na svakom koraku kojim si koračao zajedno ili kako rekao na početku, hvala ti na suradnji na ovoj njini od plodova kojih živi današnji čovjek i živjet će i da si bio spreman raditi i kad si bio zdrav i mladić i kad si jednostavno na tom polju nekad iznemogao, bolest te zahvatila i čitavo tvoje tijelo zahvatila i dovela te do ovog trenutka. Draga braće i sestre, velik je to čovjek, svaki čovjek koji nosi Boga, on je velik čovjek, a na poseban način čitav život je stavio svetu misli, nosio Božju riječ, dopirao do srca, riječ je i zato rekao, bilo bi nedovršen ovaj trenutak rastanka onoga kad se ne bi zahvalio u ime svih nas, misionara koji radimo u Švicarskoj i među onima, zapravo među kojima je i on da juče djelovao. Hvala ti, dragi Frajilija, i počivao u miru Božijem. Pokoj vječni, daruj mu, Gospodine.